Prvo, da se potužim, kako to izađe, to mi je pitanje stvarno tih kriterija. To su, ja mislim da to ne spada među 100 najvažnijih stvari u mom životu, ali evo, to, oni su izabrali da to bude kriterij, ti vjerujete da to izađe odmah. Pa gledaj, ja sam imao odnose sa jako puno izbornika, sa svim rukometnim koji su bili, bio sam i predsjednik rukometnog saveza svoje vremena i tako dalje. I mislim da dosta poznajem rukomet, što bih rekao Čiro, utvaram se da znam rukomet. Sa Linom Červanom sam prvi odnos imao 2003. u Portugalu. Tad je on postao izbornik nakon onog neuspjeha u Švedskoj i sve drugo. Ja sad ću ispričati vrlo otvoreno, mislim da to čak nisam ni pričao. Podsjetit ću ljude, mi smo tad postali svjetski prvaci. Tako. Nakon poraza od Argentine. Baš to hoću reći. Mi smo vodili protiv Argentine cijelu utakmicu i samo jednom je vodila Argentina u 60. minuti i dobila utakmicu 30-29. I ja sam to procijedio da je to neuspjeh i rekao sam da to stvarno nevjerojatno kako je ta utakmica izgubljena, jer smo mi za klasu bolji od Argentine i tako dalje i tako dalje. Jedan od najboljih igrača je sjedio na tribini gore. Nije igrao tog puta. To je isto bilo jedno otvoreno pitanje kako i zašto. Čekaj, ko je to bio? Jović. Ma Jović nije igrao, okej. I posto ga smo sjedili, da je Lina mi zamjerio, jer bio si preoštar, bio si ovo, ne može ovo. To slušaju moji, to slušaju moji fan. Kažem, ja sam bio vrlo objektivan i mislim, stojim iza svake riječi, možemo sjesti. Ti to nisi slušao, si bio na klupi. Da bi to neko prenio, vjerojatno. I prenio te na ružan način. I dobro. I sad igramo sljedeću utakmicu. Sa Saudijskom Arabijom, koja je za nas treća liga. Ili četvrta, regionalna liga. Još bolje, tako, regionalna liga, bravo. Regionalna liga. I poluvreme 12-10 za Saudijsku Arabiju. I ja stvarno već zabrinem šta će biti s tom našom reprezentacijom. I sve, i prenosim, ali nijedne uvredljive riječi nisam rekao Linčaru, nikada, ništa. I reći ću ti kasnije dalje. I u poluvremenu, s one strane je klupa i tamo se idu slačionice, s ove strane su komentatorska mjesta. I ja izlazim van i tad sam kao i danas pušio, popušio cigaretu u poluvremenu. I dolazi Lina Červa. Kažem, šta je? Kaže, pa kako opet ti mene pljuješ? Kažem, pa Lina, pa dojde u slačionice, pa šta ti je? Pa 12-10 gubio. Ne, nisi bio korektan, mene su zvali od kuće i ovo kaže, ne, molim te, tako je. I tako je to počelo, ta priča. Ja se stvarno trudim biti korektan prema svim sportašima i prema svim sportskim stručnjacima, jako cijenim sve što oni ulažuju i što vrijede u tom. Neposredni povod za eskalaciju sukoba, da tako nazovem, bio je jedan moj komentar u Dnevniku. Čekaj, ne bih rekao ni komentar, nego pobrojene činjenice. Koliko ključnih utakmica je Hrvatska izgubila dok ih je vodio Lino Červo. Samo da kažem, je li to bilo poslije svjetskog 2009? Poslije svjetskog 2009. Koje je igralo dakle, finale u Zagrebu. Da malo konteksta ljudi se možda ne sjeća. Da. I to su, to što, dakle, sa datumima, sa dovoljima, sa činjenicama. I samo sam rekao jedan podatak koji je možda dodatak toj interpretaciji, da smo izgubili i da smo doživjeli najveći poraz u finalu ikada u povijesti velikih natjecanja, jer je Španjolska nas u Tunisu vodila 14 razlike, bez završena za 9-10. Tako. 40-31, ako se dobro sjeća. Ili tako. Ali bilo je 14 razlike, pazi finale svjetskog prvenstva. Dobro, tu nas je Urios uništio. Pa dobro, sve okej. Ali dakle, nisam rekao ni jednu stvar koja nije egzaktni podatak. I nakon toga je Lino poludio i tu je nastala svađa i sve drugo. I onda Lino, kakav već je, a ja bih rekao ponekad i vrlo zločest, je nastupio u emisiji kod Stankovića. I kad bi ovaj pitao tomu da su ovo bili podaci, on je naveo kao argument protiv tih podataka da je njemu neko rekao da Božo Sušić voli zaviriti u čašicu. Mislim, sad da ja idem tamo i da demantiram da volim zaviriti ili ne volim zaviriti. Dakle, napravio sam ne znam koliko tisuća prenosa, nikad nisam došao pod ulicom bilo kakvog alkohola, droga ili bilo čega. I tako, evo, to ti je Lido Červar i sad ga gledam u ovoj emisiji kod Tonjice Čeljuske, u vašem filmu ili naš film, kako se zove, se predstavlja u jednom svjetlu da stvarno ga slušaš, misliš kad će on biti proglašen svecem, prvo mora biti valjda mučenik, pa onda tako svetac. Tako, prvo mora biti mučenik, da. Tako se on prezentira prema javnosti, a ono što ja tada nisam govorio, što sad ću reći ovdje, o njegovim stručnim kvalitetama
nećemo ovdje razgovarati. To je potrebno vrijeme i analiza i tako dalje. I mogu bi navesti puno stručnjaka koji ne misli dobro o njemu. Ali što mi najviše smetalo kod Lenina Červara je njegov odnos prema nekim igračima. Kako su se otpisivali, odbacivali neki super velikani hrvatskog rukometa. I to je ono što me bolilo i smetalo.